Pozdrav svima iz Sunčanog Mostara. Ja sam Maja, inače sam iz Banja Luke i trenutno živim u Mostaru. Zaštitnik sam projekta koji se bavi promocijom organske proizvodnje u Bosni i Hercegovini. Svi smo dobro svjesni kakve sve resurse ova zemlja posjeduje, od predivnog sunca do zemlje, do sjemena, do plodova, kakvih se malo gdje na zemaljskoj kugli mogu naći. Ovaj mjesec u fokusu je još jedna divnija priča u Bosni i Hercegovini, a to je Visitor Centar Pecka. Naime, Visitor Centar Pecka ovaj mjesec želi da izgradi solarne panele i poziva sve nas da ih podržimo. Molim vas sve da podržite ovu finu priču i da upravo pokažemo primjerom i ovog Visitor Centra Pecka i drugim pozitivnim projektima i primjerima da ova zemlja ima šta da pokaže i naravno da možemo da iskoristimo sve resurse kako bi živjeli u ovoj našoj predivnoj zemlji i kao tako ostali našoj djeci. Veliki pozdrav od mene!